Dok proljeće nam stiže i prve visibabe niču, poslušaj, drago dijete, ovu davnu priču. Bila jednom jedna djevojčica koja je svima bila draga i koju bi svatko zavolio čim bi ju ugledao. Njezina joj baka jednom poklonila crvenu kapicu od mekog baršuna, koju djevojčica obožavala nositi i po kojoj je dobila nadimak Crven kapica. Crvenkapice, evo ti kolača i boca vina, pa odnesi bolesnoj i slaboj baki da se okrijepi. Hoću, mama. Kreni odmah i ne skreći s puta, da se ne izgubiš u šumi. Sve ću napraviti kako treba. Ne brini se, mama. U redu. I pozdravi baku! Hoću! Who's that I see walking in these woods? Why, it's Little Red Riding Hood. Hey there, Little Red Riding Hood. You sure are looking good. You're everything a big bad wolf could want. Listen to me, Little Red Riding Hood. I don't think little big girls should go walking in these spooky old woods alone. Dan, Crvenkapice. Dobar dan, Vuče. A gdje si ti to krenula? Idem baku. A gdje živi tvoja baka? Nalazi se duboko u šumi, zadnja u nizu. Vjerovatno i znaš koja je. A šta to imaš u košarici? Nosim baki kolača i vina da se okrijepi. Bakina kuća nalazila se na kraju sela, kraj same šume. Crvenkapica bi voljela promatrati svakakva čudesa koja se zbivaju u šumi, ali morala je slušati majku i ne skretati s puta. Međutim, Crvenkapica nije znala da je vuk zla životinja. O, Crvenkapice. Zar opet ti, Vuče? Jesi li nabrala cvijeće za svoju baku? Nisam. Pogledaj kako je lijepo cvijeće. Zašto ga ne bi nabrala za svoju baku? Mogla bi baki ubrati buket cvijeća. Sigurno će se obradovati. A imam i vremena, pa ću stići sve kako sam mami rekla.
tako ona skrene s puta i potrči u šumu da nabere cvijeća. Bilo je previše divnog i mirisnog cvijeća, pa joj se branje odužilo. Vuk za to vrijeme ode pravo do bakine kućice i pokuca na vrata. Ko to kuca? Crvenkapica, donijela sam ti kolača i vina. Otvori mi, bako. Otključano je, draga moja. Preslaba sam, ne mogu ustati. Even bad words can be good. I'll try to keep satisfied. Just to walk close by your side. Maybe you'll see things my way. Ali baki nikad nisu otvorena vrata. Nadam se da je ovo samo loš predosjećaj. Bakice, jesi li dobro? Vrata su ti ostala otvorena. Jesam, Crvenkapice. Stara sam, pa sam i zaboravila zatvoriti. Bakice, zašto su ti tako velike uši? Da te bolje čujem, milo moje. Bakice, zašto su ti tako velike oči? Da te bolje vidim, dijete moje. A bakice, zašto su ti tako velike ruke? Da te bolje zagrlim. Ali, bakice, zašto su ti tako velike usta? Da te bolje... Pojede! S puškom lugar luka, traži svuda strašnog vuka. Nek veselje šumom vlada i nek nitko tu ne strada. Nek veselje šumom vlada i nek nitko tu ne strada. La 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 la. Još mi dalje bujo stavi, vetrov dana ti ne kvari. Nek veselje šumom vlada i nek nitko tu ne strada. Ova stara žena ovako hrča. Treba pogledati je li sve u redu. Gospođo! Je li sve u redu? Tu si, stari grešniče, napokon sam te našao. Ali gdje su Crvenkapica i baka? Možda su još žive i uspijem ih spasiti. Kako sam se uplašila, kako bijaše tamno unutra. Evo i bake. Hvala ti, dobri lovče. Sad ću ja tebe srediti kad sam te napokon pronašao. Tako natrpa lovac vuka kamenjem i kada je htio pobjeći, pritisne ga kamenjem tako da odmah pade mrtav. I tako svo troje bijaše zadovoljno sjedoše za stol da se počaste i nazdrave pobjedi. I dok veselje tone u beskraj, i našoj priči tu je kraj. A vi, draga djeco, dobro zapamtite da slušate svoje roditelje, da ne skrećete s puta i na kraju
da dobro uvijek pobjedi zlo. Hey there, little Red Riding Hood, you sure are looking good. You're everything a big bad wolf could want. Little Red Riding Hood, I don't think little big girls should go walking in these spooky old woods alone. What big eyes you have, the kind of eyes that drive wolves mad. Just to see that you don't get chased, I think I ought to walk with you for a while.